HND-a. Svakako treba podržati prosvjed HND-a. Oni već dugo upozoravaju na štetnost Lexa AP. Mi ne možemo glasati za taj kazneni zakon zato što je spojio dvije nespojive stvari. To je ucjena zapravo zastupnika, da imamo mogućnost glasanja s dvije ruke, jel s jednom bi dignuli da, drugom protiv. Nemamo tu mogućnost, to je spajanje dva nespojiva prijedloga, što je loša demokratska praksa, nije zabranjeno, jel, donijeti zakon, uvesti ga u proceduru na način da imaš raznovrsne prijedloge i više puta, evo mi smo govorili o zakonu o radu, pa tu i tamo koja stvar bude dobra, ali četiri stvari su bile kriminalne sa zakonom o radu koje će tek zapravo hrvatska javnost i radništvo, bojimo se, i shvatiti što je podvaljeno ko kukavičke jaje. Naprimjer, imali ste situaciju u kojoj smo izglasali, odnosno većina je izglasala da u zakonu radu je moguće radnicima svima u Hrvatskoj smanjiti plaću za 30% u izvanrednim uvjetima. Znači, sutra ako se ponovi pandemijska situacija izvanrednih uvjeta, svi poslodavci imaju pravo preko noći svim radnicima smanjiti plaću za 30% bez da išta obrazlažu. Mi smo mislili da živimo u kapitalizmu u kojem poduzetnik poduzima rizik, a radnik je siguran i ima osiguranu svoju plaću, ali očito nije tako. I mi smo se protiv toga bunili. Znači, praksa postoji da se nespojive stvari stavljaju u zakonske prijedloge, ali ova situacija je stvarno radikalna, zbilja se štiti Andreja Plenkovića od bilo kakve javno izgovorene kritične riječi u situacijama u kojim se on pojavljuje u nekim transkriptima, što ja mislim da nije obilježje zrelog političara, jer ako se tvoje ime pojavilo u tom transkriptu sa Josipom Rimac, a u principu nije optužnica dignuta, pa nek sama javnost procijeni da li je to bilo u interesu javnosti ili ne, on bi trebao biti, da tako kažem, inteligentan.